imate i vi neku osobu za koju se pitate kako misli, kako osjeća, da li će biti nekog pokreta od njene strane prema vama i kuda to sve vodi. Onda ste ovdje dobrodošli na mom YouTube kanalu Jana Mystic, ja sam Jana. Sve vas srdečno pozdravljam na čitavom svijetu i želim vam puno ljubavi, sreće i zdravlja. Danas ćemo imati dvije grupe. Prva grupa će biti kraljica pehara, a druga grupa će biti kraljica štapova. Ovo je opće čitanje, možete rezonirati sa tim, ali ne morate. Ako hoćete privatno čitanje za vašu sigurnost, onda se možete javiti na moju email adresu ili na mojoj Facebook stranici Inbox. Sve vam stoji dole ispod videa, vidi više. A odmah ispod videa sam stavila link za preostale video zapise da dođete direktno na moj kanal gdje možete izabrati jedan od drugih videa i provjeriti ako sam stavila novi video na YouTube, jer se moj video izgleda ne dijele baš puno. Za oni koji ste novi, dobrodošli i hoćete se besplatno pretplatiti, desno upotrijebite i zvono, jer inače od ove godine nećete biti obavješteni. To važi i za sve one koji su se već pretplatili i nisu aktivirali zvono. Molim vas, aktivirajte to sada. Hvala lijepa, idemo na čitanje. Idemo na grupu 1, kraljica pehara. Da vidimo misli ovog čovjeka, ove žene, za vas. Misli su te da vas vidi kao jednu osobu koja bi mogla igrati glavnu ulogu u njegovom životu. Ali treba ovdje odluke, misli ili napred ili to ostaviti. Ovdje kaže, moglo se bi puno dijeliti, moglo bi se nešto sagraditi i moglo bi se nešto novo početi što bi bilo uspješno. To znači da ovdje su misli za vas jako, jako pozitivne, ali misli i na to da su osjećaj nekako ograničeni ili misli na to da je od vas odvojen daleko, nekako da je ograničena i ako su joj vrata, njemu vrata otvorena i mogla bi izaći van, osjeća se nekako zaštićeno u toj okolini u kojoj je. Jer ovdje sa vama trebalo bi doći, izgleda, do neke promjene. Misli za vas da imate jedan dobar odnos, da bi mogli biti ili da ste sretni zajedno. Mogli bi se sresti, razgovarati o vašim mišljenjima i to bi bilo veliko zadovoljstvo. I da bi doveli neki novi ritam u njen život, ali treba ovdje se odlučiti. I misli da priča sa vama o tome, da priča i o nekim ciljevima za život i misli na to da to hoće, da to stvarno hoće. Osjećanja, da vidimo osjećanja što
To imamo ovdje. Osjeća da treba na tome raditi, da osjeća čežnju za vama i u srcu kao i u mislima vas ima kao glavnu osobu. To je jako, jako važno. To znači nosi vas u njegovom srcu, vi ste osoba njegovog života, tako osjeća za vas, ali kaže ovdje osjećam kao da unutra nešto nije u redu, nema ovdje prave vođe kuda sa osjećajima, kuda bi to moglo ići, i osjećaj ne može nekako usmjeriti kuda idu stvarno. Izgleda da je taj čovjek, ta žena, kogod, imala neke loše događaje, neka loša iskustva u njenom životu, i to je još to što smeta u srcu i kaže, kao da kaže, već sam imao loša iskustva, jer je to stvarno to. I ako osjeća sreću za vas i sa vama, da bi mogla biti ovo jedna jako sretna veza, opet sa druge strane i sanja, i nekako je to kao više iluzija za tu osobu. Osjeća da ovdje ima previše razlika između vas i osjeća da se te razlike ne mogu prebroditi, ali sa druge strane ima ljubavi u srcu, i kao da kaže tamo gdje ima ljubavi, tamo ima i put. Naša srca, naši osjećaji nas spajaju. Ovdje ima srce, ovdje kod lotusa, a ovdje u kaktusu. Jedan od drugoga bi mogli živjeti. To znači osjeća, dvolomi se u njegovim osjećajima i kaže s jedne strane da, to bi bio san mog života, a sa druge strane osjećam da će ovdje biti komplikacija i da treba na tome puno, puno raditi. To su njegovi osjećaji. Izvinite. Budući koraki, nešto nestalno, preuzimamo odgovornost tako dugo dok smo tu. Moglo bi ovdje doći do nekih susreta za neko vrijeme, čak i do nekog poklona, dara, da vas štiti, da vam da osjećaj kao da ste pouzdani jedan u drugoga, da spadate jedan k drugome i da ima tamo jedan zdrav temelj i da sa trudom se ovdje može stići, ali će vam pokazati da se ovdje treba ipak nekako potruditi, nekako boriti, i pokazat će vam isto to da ima ponos, da cijeni sam sebe, i da je to jako važno, i to će isto i štititi. Suma sumarum, ova osoba
ova osoba ima za vas osjećanja, dobre misli, ali iskustva iz prošlosti ju prave kao pažljivom. Pazi na sebe i pazi kako ide prema vama. Jako, jako pažljivo. Na ovdje svijeća. Da vidimo kako, kakav ishod to ima. Čujte, ovdje ubrzo neće biti nekih pokreta. Vaša veza izgleda da je data od duhovnog svijeta. Bit će za dugo, dugo vrijeme. Možda to nađete na nekom drugom temelju, ali vidim ovdje ima osjećaj će biti jedan za drugoga i bit će razumijevanja jedan za drugoga, ali ovdje se radi o tome da neće oba dvoje toliko voljeti, to znači jedan će više ljubavi pružati nego drugi. To znači da će ovdje možda doći i do nekog povlačenja, da bi se ovdje mogla razvijati i ova veza u duhovnom smjeru. Iako to može značiti da sada ubrzo neće biti posjeta, susreta ili većeg napreda, da idete napred, bi rekla, jer inače su karte jako sretne, to znači možda ćete ostati na istom temelju kako jeste, na istoj stanici, da nećete ići dalje, ali i da momentalno ne znam, možda ste i na dva, stanujete u dva različita grada, jer sam vidjela ovdje ima i razlike, i da kroz to u buduće brzo vrijeme neće moći doći do sastanka, viđanja i takvih stvari. Inače vam mogu reći da će se ova veza održati za dugo vrijeme, čak i za uvijek u nekom smislu. Savjet Anđela je, kaže, ako se borite, ako vi to stvarno hoćete, možete doći do te prave ljubavi, do toga što si vi želite, i možete dati sve od sebe što hoćete, jer onda za pravu ljubav, kada se borite, ste na pravom putu i to će se postići što se hoće. Hvala lijepa na gledanju, želim vam sve najbolje, dobre odluke, do drugi puta, volim vas puno. Idemo na grupu 2, kraljicu štapova. Da vidimo što imamo ovdje. Kakve su ovdje misli vaše osobe? Misli vaše osobe su da ste vi jedna jako, jako dobra prilika. Da ako dođe ovdje do pravedne odluke, da bi mogla doći u bolju situaciju, bolji život, do ugleda. Ali stvar je u tome
da ne zna ako misli pravilno, ne poznaje puno stvari misli i da neće doći do razvoja ovdje. Jer ovdje ima i umiješanja trećih ljudi, nije ova osoba sama sa vama. Ovdje se pleše jedan ples u kojega bi se moglo ući, ali samo kao treća osoba i ostati treća osoba i u stvarnosti sami. Ovdje ima tako već nekih odluka, misli vaša osoba, da ne može pravilno promisliti kako bi to moglo se razvijati sa vama. To vam je, to su misli vaše osobe. Kakva su osjećanja vaše osobe? Ovdje i tako osjeća da bi to bio jedan novi, sretan put sa vama, sa puno sreće i opet jedan novi put koji bi mogao doći do jednog jako pozitivnog kraja, ali osjeća da ovdje nema sagradnje, nema ovdje razvoja, nema ovdje nekog početka. Što se tiče, izgleda ovdje posla materijalnog i uopšte sve što ima neku vrijednost, to u osjećajima je palo dole. Osjeća se da ima veliki pritisak, jer s druge strane je to tako da bi ona sa vama si mogla ostvariti njene želje. Tako osjeća da bi to mogla biti jako dobra suradnja između vas. Koji će biti njeni budući koraki, vaše osobe naravno, muško ili žensko, prema vama? Biće ovdje vijesti, možda će vam tražiti neodlučno, nejasno da date neku malu podršku, jer je to financijelno ili je to neka druga vrijednost, mala vrijednost, ali neće to pokazati onako pravo. Pokušat će napraviti korak prema vama, pokazat će se jako svetla, jako sunčana, jako otvorena, sretna. Ali neće biti jasna. Neće biti jasna, neće vam dati nikakve jasna obećanja ili odgovore. Ono što vi tražite, zato s njene strane će to sve biti tako u redu kako vam to kaže, ali nemojte ovdje očekivati da ćete ovdje dobiti neku raščišćenu misao, neki raščišćen odgovor, nešto na što se bi vi mogli osloniti. Stvari će ostati nejasne među vama. Kuda to vodi i savjet Anđela? Ovo ovdje je, se radi u tome da se radi ovdje o nečemu na dulje staze, na dulje vrijeme i da ovdje ima očekivanja, ali ta očekivanja su nesretna. Nije to što bi trebali očekivati. Na krivom ste putu
i drži se ovdje na starim vrijednostima, ne popuštamo tamo i nema odluke ovdje, nismo u stanju odlučiti kuda da ide naš put, ali ipak ćemo stati sami iza sebe, pokazat ćemo našu vrijednost i oslobodit ćemo se svega toga nejasnog, nesretnog i počet ćemo naš za nas, svaki za sebe će napraviti novi početak i kroz to ćete se osloboditi od svih tih pritiska, nejasnoće, od svega toga što niste mogli nekako raščistiti i idete napred bez opterećenja u drugi pravac, bez da vam je žao za nešto. Savjet vašeg anđela je: uzmite vašu sreću u vaše ruke. Piše vam se puno sreće, vi se u preokretu vašeg života možete postići sve što hoćete ako se odlučite za pravi put, sa pravim ljudima, da ima ljubavi, da ima tamo iskrenih osjećanja i namjera. Onda ćete doći do harmonije i do sreće. U tom smislu želim vam sve najbolje, puno sreće u vašim odlukama. Do drugi puta, volim vas puno. Hvala.